Veliki pozdrav dragi moji, dobrodošli na kanal Just Kate Bake, dobrodošli u novi video recept. Ovaj recept je meni preporučila moja sestra, ona je radila ovaj kolač i kaže da je fantastičan, kremast i osvježavajući. Riječ je o ledenim mak kockama sa bloga Receptura. I evo ja ću slijediti njen recept s tim da ću dodati prstohvat soli u smjesu od bjelanjaka i naravno dodatni vanilin šećer jer kako bi to inače bila ja. U svakom slučaju, najprije ćemo se preseliti ovamo za štednjak, zato što ću najprije kuhati kremu, pa da vam pokažem sastojke za kremu i onda radimo dolje koru sa makom. Za kremu će mi biti potrebno ukupno litra mlijeka. Ovdje imam otprilike pola litre, stavila sam da zakuha. Ovdje drugu polovinu s kojom ću izraditi žumanjke. 7 bjelanjaka ide u biskvit, a ovdje bi trebalo biti 7 žumanjaka. Međutim, jedno jaje bilo je veliko i unutra su došla 2 žumanjka, tako da sam ja naravno bjelanjke odvojila tamo, a eto ovdje sada ja slučajno imam 8 bjelanjaka, finih, žutih od domaćih koka, tako da će biti onako žuta krema kao sunce. Znači, u ovom slučaju 8 žumanjaka. I treba će mi ovdje također 90 grama šećera i jedan vanilin šećer za tu kremu, 100 grama gustina, to jest kukuruznog škroba. I kada lijepo skuham i ohladim ovu kremu, u nju ću dodati jedan margarin ili maslac od 250 grama izrađen sa 50 grama šećera u prahu. Eto ga, vrlo jednostavna kremica, skuham, ohladim, lijepo gore pokrijem celofanom da se ne stvara kožica, sve uobičajeno izmiksam i kad ovo završimo idemo raditi koru. Će mi trebati, kao što sam već rekla, 7 bjelanjaka. Ja ću im dodati samo prstohvat soli i izmiksati ih u čvrsti snijeg, dodajući pritom još 2 vanilin šećera i ovdje imam 60 grama običnog kristal šećera. Kada dobijem čvrsti snijeg, u ovu jednu zdjelu ću pomiješati 150 grama mljevenog maka, znači ništa mak sa šećerom, čisti mljeveni mak. Također je ovdje nekakvih 50 grama gustina i 2 male kašičice praška za pecivo, ako ćete vagati to je 7 grama. Sjedinim ova 3 suha sastojka i onda ih lagano spatulom umiješam u čvrst snijeg od bjelanjaka. A sve pečem u ovom protvanu koji sam namazala maslacem i posula malo grizom i brašnom, dimenzija znači 23 puta 28 cm. Imamo ovdje čvrst snijeg od bjelanjaka. Zaboravila sam napomenuti da ovih 200 ml mlijeka ne ide u ovu smjesu, nego se tim mlijekom zalijeva kora kada se ispeče da bude fina i sočna. A poznajući mene, ja to jako volim, samo da se ne raspadne. Sada ću ovako sve ovo suho, fino sjediniti. I polako spatulom u nekoliko navrata umiješati u ove
pjenaste fine bjelanjke. Istresit ću u tepsiju i peći ću na 180 nekakvih 20 minuta. Provjerit ću čačkalicom, vidjet ću zapravo kako će moja rerna i koliko to peći. Biskvit je pečen, provjerila sam čačkalicom, čačkalica izlazi suha i sačekat ću par minutica da se malo prohladi, zatim ću fino preliti ovo mlijeko da se lijepo napije, da bude sočan i kada se naravno do kraja ohladi, dodat ću mu kremu u koju sam umiksala maslac sa šećerom, a na vrh će ići jedan sloj šlaga. Imamo ovdje 100 ml mlijeka pomiješanog sa 200 ml vrhnja za šlag. Tome ću dodati jednu šlag pjenu, sve izmiksati onako do nekakve fine čvrstoće. Pazit ću da ne premutim i onda ću obje kreme namazati na kolač. Jedan dio šlaga ostavila namjerno zato što, ja ću ga potrošiti, mogu staviti u kavu, zato što nisam željela da mi kolač ispadne previsok. Ne volim kad mi je gore taj gornji dio, gornji sloj šlaga previše visok ovako. Mislim da je ok ta visina i ti slojevi. Biskvit mak i onda žuta krema i gore šlag. Odnijeću sada ovo u frižider da se ohladi. Ja se nadam da ćemo izdržati preko noći, ako ne, bilo bi poželjno minimalno 4 sata. Jutro je, a moji su mišići
već pojeli ovaj ovdje cijeli dio. I oni su sad otišli na jedan rođendan, tako da ja sam dobila jako dobre ocjene za ovo. Nije baš čista desetka, ali 9,5, tu je to negdje. Uglavnom svima se svidjela ta osvježavajuća kombinacija uz taj mak dolje. Pa evo, ja ću sada ovaj ostatak nekako narezati. Mislim da ovako idem. Meni je osobno malo previsok. Ja bih voljela možda da sam ga pekla u nekoj malo većoj tepsiji i da su mi niže te kocke. Imam osjećaj da bi se ljepše dale rezati i da bi zapravo možda ljepše izgledale. Ne znam, evo. U svakom slučaju vidite da se jako fino režu, fino nožić prolazi kroz njih. Baš su dobro bogati i kažem, ako ih radite za nekakve fešte gdje želite da ih uzmete onako fino u ruku i na zaloga i da jednostavno ljudima da kušaju više kolača, da ne pojedu samo taj jedan, možda bi bilo ljepše da su mrvicu sitniji i da se sitnije režu i da su nešto niži. Barem su to nekako moje preferencije kada je kolač u pitanju. I evo me na kraju, dragi moji, kao prvi put ću ga kušati i ako smo već, kažem, pojeli jedan dio. Ja sam sklonija da umjesto ovoga maka dolje bude lješnjak, badem ili kokos, ali ako volite mak i ako želite osvježavajući kolač, pustite ga da se ohladi lijepo preko noći jer vrijedi čekati. Jako je osvježavajući, nije presladak, fin je. Mak se onako lijepo osjeti, finu aromu daje. Sve mi je super, ali ja isto tako ne bih dala više od 9, zato što znate da imamo onih nekih super kolača koji zaslužuju tu višu ocjenu. Tako da evo, solidna dobra 9. Eto ga, ja ću ovo nastaviti jesti uz kavicu. Vas sve pozdravljam i družimo se onda u sljedećim videima. Volim vas, čuvajte se. Puse velike, ćao!